Pozdrav, moje ime Tomislav, imao sam problema sa proširenim venama, primijetio sam slabu cirkulaciju zbog hladnih nogu i bolove nakon dugog stajanja, zato sam se odlučio obratiti doktoru Šitumu za operaciju. Simptomi su trajali doslovno dugo, borim se s tim već godinama. Zahvata se nisam bojao, moja sestra je medicinska sestra i ona me uputila u sve moguće zahvate. Postupak nije bio bolan, doktor Šitu me uputio u sve stavke operacije i oporavak je trajao manje od mjesec dana. Sa rezultatima sam jako zadovoljan, doktor Šitu me uputio u sve stavke operacije i svima bi preporučio koji se boje operacije da se ne treba ničega bojati, da nije strašan zahvat. Tomislav nam se obratio zbog kronične venske bolesti. Ono što ga je dugi niz godina mučilo, to su bili bolovi u nozi i noćni grčevi, koji su ga naravno ometali u njegovom svakodnevnom normalnom funkcioniranju, kako u privatnom životu, tako i na poslu. Kad nam se obratio, zaista je se vidjelo da je bolest uzela maha i da je na rubu snagi, da više ne može izdržati, te nam se zaista obratio za pomoć. Pri razgovoru s njime, znači uzeo sam anamnezu koja mi je odmah ukazivala na jednu uznapredovalu kroničnu vensku bolest nogu, konkretno desne noge. Nakon toga napravio sam klinički pregled gdje sam jasno ustanovio njegov vaskularni status, što je iznimno bitno kao preduvjet da bi se moglo napraviti kod jednog normalnog vaskularnog statusa, osobito arterijskog, da bi kao preduvjet da se može napraviti zahvat na venama. Nakon toga napravio sam mu ultrazvuk Doppler vena noga na kojem sam mu zapravo detektirao problem koji se sastojao zapravo od jednog refluksa, znači vraćanja krvi iz dubokog venskog sustava u površinski venski sustav, koji je izazivao kod Tomislava povišenje tlaka u površinskim venama i dalji razvoj bolesti na toj osnovi. Predložio sam mu liječenje, što je on oduševljeno prihvatio, i nakon par dana pristupili smo operacijskom liječenju koje je izvedeno u lokalnoj anesteziji. Liječenje se sastojalo nakon pripreme operacijskog polja, liječenje se sastojalo od endovenske termalne ablacije glavne površinske vene koja je bila uzrok problema i uz to još mini flebektomije, znači odstranjivanje varikoznih konvoluta, samih proširenih vena koje su bile jasno vidljive na nozi jednom posebnom kirurškom tehnikom. Nakon toga pacijent je odmah bio spreman za odlazak kući, jer zapravo to je jedna od prednosti ove metode, što se pacijenti brzo vraćaju svom svakodnevnom normalnom funkcioniranju, gotovo odmah trenutačno nakon operacije. Na kontrolnom pregledu vidjelo se jasno oduševljenje i radost kod Tomislava, koji zapravo više nije imao apsolutno nikakve tegobe sa nogama i zapravo i sam je posvjedočio svom brzom vraćanju, normalnom svakodnevnom funkcioniranju, što je iznimno bitno za jednu takvu mladu osobu pred kojom je cijeli život.